Objera zdravstvenih knjižica trenutno glava obolja svih onih koji to nisu završili. Na šalterima se čeka red, međutim dokumenata potrebnih za ovjeru treba i previše. S obzirom da je početak godine, veći broj naših sugrađana još uvijek nisu prikupili neophodna dokumenta za ovjeru zdravstvenih knjižica. Sad sam imao problema. Evo sad sa zdravstvenih knjižica. Nije bilo struje i ne možemo da produžimo knjižicu. A dokumenata treba? Nijem kuće da ti kaže, pričavić. Zatvaraju šalter. A sve je bilo potrebno za overu zdravstvene knjižice? Verujem i ja ne znam. Pa tako, nešto nije sam se razboljio i nije sam razmišljao o tome. Samo ovaj doprinos je plaćen. Dokumenta koja su potrebna za overu zdravstvenih knjižica za nezaposlena lica su lične karte na uvid od svih punoljetnih članova, radne knjižice na uvid od svih punoljetnih članova, uvjerenje službe za kataster nepokretnosti o zaduženju na katasterski dohodak na ime nosioca i ostalih članova domaćinstva, za seosko domaćinstvo ukoliko nema katasterski prihod na nosioca, potrebno dostaviti još jedno uvjerenje na koga se zemlja vodi, na oca ili na djeda, potvrda od poslodavca o visini isplaćene zarade u prijethodnom mjesecu prije podnošenja prijave za članove koji su u radnom odnosu. Za penzionere uvjerenje iz penzijske zajednice ili ček od penzije za prijethodni mjesec. Za supružnike izvod venčanih ne stari od 6 mjeseci, za razvedene sudska odluka o utvrđivanju prava na izdržavanje ili odluka kome djeca pripadaju. Za vanbračne supružnike ovjera izjava 2 svjedoka da postoji trajna vanbračna zajednica između njih 2 i više godine, data pred nadležnim organom, ovjerena u sudu i fotokopija ličnih karti za supružnike u saglašene adrese. Za djecu preko 18 godina potrebno dostaviti školsku potvrdu ili potvrdu sa fakulteta. Ako se na istoj adresi vodi više porodica koje nisu sudski odjeljene, potrebno je priložiti obračun za struju na ime nosioca domaćinstva koje ovjerava zdravstvene knjižice. Savjet za one koji nisu, a planiraju ovjeriti svoje knjižice, da počnu sa prikupljanjem neophodnih dokumenata što prije, jer proces traje jedan cijeli dan.